Mi kao profesionalni umjetnici imamo stalnu inspiraciju sa kolonom i bez kolonije, ali meni je to prvi put da sam u Makedoniji i mogu reći da je to pak poseban ambijent i poseban zrak i posebna inspiracija za nešto možda i novije otkrit, budući samo ozračje sa kolegama daje taj neki stimulans u jednom ambijentu gdje smo sami za sebe. Hoću reći svaka čast organizatorima koji su to nas sastavili iz različitih dimenzija, da tako kažem, ali i geografskih udaljenosti, da nas ovdje skupe i da se nađemo točno u terminu kao što smo se i dogovorili i prepustimo se tom svakom svojem stvaralaštvu i sve okolo je nešto novo. Svaki pogled je malo drugačiji, barem ja po sebi to gledam. Ja sam iz Istre gore u Hrvatskoj gdje su pejzaži malo drugačiji. Ovdje mi se čini da je to malo bliže nečem oštrom, da tako kažem, pejzažu koji ima neke svoje posebne odlike, a te posebne odlike su neke konkretne oblike sfumature i neka posebno istaknute površine u pejzažu. To govorim radi toga što ja slikam neke svoje mjesečeve površine pa primjećujem možda malo više te stvari. To samo govorim za sebe, a za ostale mogu reći da se svako našao tu neki svoj poseban mir, neku potpunu svoju slobodu u svom istraživanju i neometani od ikoga. Tu je jedna posebna tišina što mi odgovara. Tako da svako sebi tu može dobiti pozitivnu energiju za nastavak i povratak kući. O tome još ne želim razmišljati, ali u svakom slučaju jedan veliki bonus imamo zahvaljujući svima vama ovdje. Hvala. Hvala vama.